Prva poslanica Korinčanima. Uvod. Poslanice Korinčanima. Za svog drugog misijskog putovanja Pavao je u Korintu navještao evanđelje preko 18 mjeseci. Kako čitamo, u Djelima apostolskim, 18. poglavlje, od 1. do 18. retka. Od jeseni 50. do sredine 52. godine. Po svom običaju, da djeluje uglavnom u velikim gradovima, Pavao je htio u toj čuvenoj i prenapučenoj luci zasaditi vjeru u Krista, odakle bi ona zračila po svoj Ahaji, kako piše u 2. Korinčanima 1. poglavlje 1. redak i 9. poglavlje 2. redak. I doista mu uspjeva osnovati uglednu zajednicu, napose među siromašnijim slojevima stanovništva, prema 1. Korinčanima 1. poglavlje 26. do 28. redak. Ali taj Velegrad bio je centar grčke kulture, u koji su se slijevala najrazličitija duhovna i religiozna strujanja. Postao je žalosno čuven sa svoje razvrtnosti. Zato je doticaj svježe kršćanske vjere s tom metropolom poganstva morao novoobraćenicima stvarati teške probleme, koje Pavao nastoji riješiti u objema poslanicama koje je napisao zajednici u Korintu. Unatoč nekim spornim točkama, nastanak tih dviju poslanica prilično je jasan. Neka prva poslanica neodređenog datuma na kraju prisjeća 1. Korinčanima 5. poglavlje 9. do 13. redak nije sačuvana. Kasnije, za vrijeme trogodišnjeg boravka u Efezu, od 54. do 57. godine, na trećem misijskom putovanju, o kojem čitamo u Djelima apostolskim, 19. poglavlje 1. redak do 20. poglavlja 1. retka, Pavao je po jednom izaslanstvu dobio od Korinčana izvjesne upite, u 1. Korinčanima 16. poglavlje 17. redak. K tome su još stigle vijesti od Apolona, o kojima čitamo u Djelima apostolskim 18. poglavlje 27. redak i u 1. Korinčanima 16. poglavlje 12. redak i Kloinih ukućana, koja se spominje u 1. Korinčanima 1. poglavlje 11. redak. To je bio povod za drugo pismo, našu prvu poslanicu Korinčanima, vjerojatno u proljeće 57. godine. U 16. poglavlju 8. retku možda slika o kvascu, 5. poglavlje 7. redak, aludira na Uskrs. Ali ubrzo nakon toga u Korintu je došlo do krize, koja je prisilila Pavla da na brzinu otputuje onamo, 2. Korinčanima, 1. poglavlje 23. redak, do 2. poglavlja 1. retka, zatim 12. poglavlje 14. redak i 13. poglavlje 1. redak. Izgleda da je tom prilikom doživio uvreda i neprijatnosti. 2. poslanica Korinčanima, 2. poglavlje 5. do 10. redak, te 7. poglavlje 12. redak. Ali je ipak obećao da će se uskoro na duže vratiti. U 2. Korinčanima, 1. poglavlje 15. i 16. redak. No umjesto toga, odlučio je iz Efeza poslati po Titu u Korint pismo sastavljeno uz mnoge suze, iz velike nevolje i tjeskobe srca, kako piše u 2. Korinčanima 1. poglavlje 23. redak do 2. poglavlja 11. retka, što je izgleda pridonijelo poboljšanju odnosa, prema 2. Korinčanima 7. poglavlje 7. do 9. redak. Tu ugodnu vijest Pavao je saznao od Tita u Makedoniji, pošto je morao napustiti Efez poradi teških, ali malo poznatih kriza, o kojima čitamo u 1. Korinčanima 15. poglavlje 32. redak, 2. Korinčanima 1. poglavlje od 8. do 10. retka i u Djelima apostolskim 19. poglavlje 23. do 40. redak. Onda je iz Makedonije u ranu jesen 57. godine napisao još jedno pismo, koje je sadržano u 2. Korinčanima. Iste godine u kasnu jesen Pavao po svom prvotnom planu putuje u Korint da bi odatle ponio prazajednici u Jeruzalemu kolektu ahajskih kršćana, o čemu čitamo u Djelima apostolskim 20. poglavlje od 1. do 3. retka, u 2. Korinčanima 9. poglavlje 5. redak te 12. poglavlje 4. redak, a usporedite i sa poslanicom Rimljanima 16. poglavlje 21. i 23. redak i s Djelima apostolskim 20. poglavlje 4. redak. A u proljeće 58. godine s nekoliko pratitelja kreće preko Makedonije, duž maloazijske obale u Palestinu,
gdje je konačno u Jeruzalemu i zasužnjen. Dok prvoj Korinčanima nitko ne poriče literarne objedinjenosti, kod druge Korinčanima u tom se pogledu pri pozornu čitanju javljaju nemale sumnje. Tako se čini da je druga Korinčanima, 7. poglavlje 2. redak, zapravo nastavak 6. poglavlja 13. retka, a umetnuti odlomak 6. poglavlje od 14. retka do 7. poglavlja 1. retka odaje osebujnu srodnost s esenskom kumranskom literaturom, tako da ga se u današnjem istraživanju smatra umetkom koji ne potječe od Pavla. I inače izgleda da je druga Korinčanima sastavljena iz više dijelova. Poglavlja od 10. do 13. svojim strogim prijetnjama odudaraju od pouzdane srdačnosti prijašnjih poglavlja, tako da bi tu mogla biti riječ o ulomku poslanice Suza, napisane ljeti 57. I duga izlaganja o apostolskoj službi, druga Korinčanima 2. poglavlje 14. redak do 7. poglavlja 4. retka, bez 6. poglavlja 14. retka do 7. poglavlja 1. retka, daju naslutiti da je posrijedi umetak. Iznenađuje konačno i 9. poglavlje nakon 8. tako da bi i tu moglo biti govora o 2 različita kratka spisa u vezi s kolektom, od kojih jedan pripada ostatku druge Korinčanima. To ne znači da svi ti pojedini dijelovi ne potječu od Pavla, ali je vrlo moguće da pripadaju različitim spisima koji su naknadno spojeni zajedno kada su se prikupljale apostolove poslanice. Poslanice Korinčanima ne samo otvaraju izvanredno poučan uvid u apostolovu nutrinu i njegov odnos prema vlastitim obraćenicima, nego imaju i svoju doktrinalnu težinu. Tako u njima napose u prvoj Korinčanima nalazimo informacije i prosudbe o mnogim važnim problemima prakršćanstva, bilo da je riječ o privatnom životu zajednice, čudorednost u prvoj Korinčanima, 5. poglavlje od 1. do 13. retka i 6. poglavlje od 12. do 20. retka. Zatim brak i djevičanstvo, 7. poglavlje od 1. do 40. retka, zajednički sastanci i slavljenje Euharistije, 11. i 12. poglavlje, uporaba karizmi, 12. poglavlje od 1. retka do 14. poglavlja 40. retka. Bilo o odnosima s poganskim svijetom, utjecanje poganskim sudištima, 6. poglavlje od 1. do 11. retka. Blagovanje mesa žrtvovana idolima, 8. do 10. poglavlje. Ono što je moglo biti i ostati samo pojedinačni problem savjesti ili puka bogoslužna odredba, za čovjeka kao što je Pavao biva povodom da dadne uvid u istinsku slobodu kršćanskoga života, posvećenje tijela, prednost ljubavi, sjedinjenje s Kristom. Obrana vlastitog apostolstva u 2. Korinčanima 10. do 13. poglavlje izmamila je iz njega zanosne izjave o veličini apostolske službe. Prema 2. Korinčanima 2. poglavlje 12. redak do 6. poglavlja 10. retka. A jedan tako konkretan pothvat, kao što je kolekta, prema 2. Korinčanima 8. i 9. poglavlje, Pavao rasvjetljuje idealom jedinstva i solidarnosti među zajednicama. Eschatološko obzorje uvijek je prisutno i povlači se kroz sve izlaganje o uskrsnuću tijela, prema 1. Korinčanima 15. poglavlje. Ali umjesto apokaliptičkih opisa koje nalazimo u 1. Solunjanima, ovdje se susrećemo s racionalnim izlaganjem koje nastoji opravdati grčkom duhu tako teško shvatljivu kršćansku nadu. Susret evanđelja s novim svijetom, u koji nastoji prodrijeti, obilježen je napose suprotnošću između ludosti križa i grčke mudrosti. Korinčane, razdijeljene suparničkim prijanjanjem uz različite učitelje i njihove ljudske talente, Pavao podsjeća da je samo jedan učitelj. Krist. Samo jedno navještanje, spas po Kristovu križu, u kojem je jedina i istinska mudrost, kako piše u 1. Korinčanima 1. poglavlje od 10. retka do 4. poglavlja 13. retka. Tako Pavao, uvjetovan okolnostima, ali ne odričući se eschatoloških perspektiva, naglašava napose sadašnjost kršćanskog života kao sjedinjenja s Kristom u istinskoj spoznaji, spoznaji vjere. Taj život, iz vjere rođen, Pavao će kasnije u povodu Galatske krize
dublje razraditi posebice s obzirom na odnose sa židovstvom.